Pa evo, pripremamo ovu utakmicu sa Hajdukom od utorka. Prethodni tjedan smo radili isto od utorka do petka. U petak odigrali jednu prijateljsku utakmicu s Cibaliom u kojoj smo dali šansu svim igračima. Trenirali sa nižim intenzitetom. Od utorka kad smo se ponovo okupili smo opet podigli intenzitet treninga. I evo, mislim da smo spremni za utakmicu. Nažalost, povratak reprezentativaca je polovično uspješan bio, jer evo, Ive nam se vratio zdrav, Mile nažalost nije, izbivat će neko vrijeme izvan ekipe. Isto tako imamo još 2-3 rekonvalescenta koji još uvijek nisu, koji treniraju sa momčadi, ali još nisu na 100% kao Bartolec, Mance. Brlek je isto trenirao manjim intenzitetom prethodan tjedan, ovaj tjedan bio u treningu s momčadi. Miloš je odradio već veliki dio treninga, tako da u dosta dobrom je stanju. Uglavnom mislim da za sljedeću utakmicu protiv Slaven Belupa, osim Mileta Škorića, će svi biti oni na raspolaganju, ali evo, Mileta smo izgubili za sljedeće 2-3 utakmice i vjerujem da će igrači koji će uskočiti umjesto njega isto odraditi kvalitetne utakmice. Nadamo se dobroj utakmici naravno u nedjelju, podršci velikoj naših navijača i naravno pobjedi. Biće prilike za vaša pitanja, kako za Nenada, tako i za Ivicu. Ajmo krenuti odmah, da ne gubimo vrijeme. Izvolite. Dario Andraković, pa Gradimir Đukarić. Iako je osnovno kraje, koliko je važna ova utakmica u nedjelju, znači vozi za naslov, odnosno na kome je veći pritisak, a vama je pritisak? Ne znam na kome je veći pritisak. Mi imamo pritisak od prvog dana kad sam ja tu došao i imat ćemo ga do zadnjeg dana. Tako da, normalno kad igrate sa direktnim rivalom u borbi za vrh, da vam pobjeda puno donosi. Sve ćemo učiniti da dođemo do nje. Pritisak, možda medija, možda navijača, mi pokušamo skiniti taj pritisak. Ovaj tjedan imamo dobru atmosferu u treningu, nismo previše pričali u utakmicu, pripremamo se za utakmicu kao za svaku drugu i probat ćemo u utakmici dati svoj maksimum. A ćemo vidjeti kako će utakmica na kraju završiti, ali spremni smo, ne razmišljamo o tom pritisku i kažem, ne dajemo utakmici veću važnost nego utakmici protiv Gorice ili protiv Dragovoljca. Gradimir Đukarić, Sportske novosti. Da, dijelom ste evo već odgovorom na pitanje ovaj četvrti put da će se Osijek i Hajduk sastaviti sezone. Koliko će ova utakmica biti drugačija od svih prethodnih? Pa vidjet ćemo, već smo igrali sa Hajdukom jedan put pod Dambrauskasom u Splitu. Mislim da smo unatoč velikoj podršci njihovih navijača u toj utakmici, mislim da smo se jako dobro tamo pokazali, bili vrlo tvrd orah, rekao bi čak bili malo bliže pobjedi. Tako da vidjet ćemo da li će Hajduk nešto u svom sustavu mijenjati. Oni su i pod novim trenerom mijenjali sustav u 4-4-2-3-1 ili 4-3-3 pa u 3-5-2. Vidjet ćemo kako će izaći u nedjelju. Neće o tome ovisiti kako ćemo mi nastupiti. Ja znam kako ćemo mi igrati, samo ćemo se možda malo prilagoditi protivniku kako budu stajali na terenu. Ali način na koji ćemo mi igrati bit će onako kao i uvijek, čvrsto, agresivno, disciplinirano i s visokim pritiskom, pa ćemo vidjeti šta će nam to donijeti. Nikola Patković, Jutarnji list. Znamo da ste znali često u derbima pribjegavati sa Ivica Trojica Moranaza, vjerojatno nam nećete sad otkriti hoće li tako biti protiv Hajduka, ali pretpostavljam da je to jedna od opcija. Pa je, sigurno. Sigurno je to opcija. Imamo na raspolaganju tri stopera i Vralića, i Lončara, i Čeberka i sigurno to može biti opcija za ovu utakmicu, ali evo, sačekajte do nedjelje pa ćete onda dobiti ih prvih 11 pa onda procijeniti kako će to izgledati na terenu. Onda čekam da vidimo na terenu kako to stvarno izgleda. Da. Da. Idemo dalje. Dario Andraković. Ivicu, kako se osjećaš sad poslije ovog udarca u utakmici za Hrvatsku? I drugo pitanje,
pokočne dosta kako je naš Kolić i sigurno za svoj nastupom ćeš uljevati sigurnost obrani ostalim dječima koji budu igrati. Ja se osjećam odlično, udarac nije mi nanio nikakve veće štete, hvala Bogu. Evo, nažalost, Mili je, nažalost, neće biti spreman za ovu utakmicu protiv Hajduka i sigurno da će nam nedostajati. Znamo svi koliko on donosi našoj ekipi, znamo svi da je i karakterno i igrački kakvu kvalitetu donosi, ali opet siguran sam da će onaj koji ga zamijeni to napraviti kako treba i to je najvažnije. Edi Džindo, Večernji list. Za Ivicu Ivice, mene zanimaju tvoji dojmovi iz okupljanja u Kataru, od dečki u reprezentacije pa sve do klime, uveta i kako ste vidjeli tamo ovih desetak dana? Ma sve je bilo odlično, nemam šta puno reći na tu temu, to je sve prošlo kako treba, sad samo ovdje okrećemo se Hajduku i to što je bilo je iza mene. Nikola Patković. Treneru, jeste li možda posebno nešto razgovarali sa Saksašem, da ćemo biti prva utakmica ovaj u životu, kako je Luka, kako se osjeća, kako radi, kako trenira? Odlično, pa dobro radi, dobro trenira cijelo vrijeme. Prošli tjedan, ovaj tjedan, u utakmici s Cibalijom opet zabio gol, bio dobar drugo poluvrijeme. Tako da, sigurno da kad igraš protiv kluba u kojem si proveo svoje djetinjstvo i veliku većinu svog vremena i svoje karijere, da je poseban osjećaj za njega, za Nejašmića, tako da ne razgovaramo ništa specijalno. Vjerojatno će biti motiviran, nadam se da će biti motiviran da pobjedi zbog Osijeka, ne da bi se revanširao nekome zbog nečega. Jednostavno u tom pravcu ni ne pričamo s našim igračima, oni su sad igrači Osijeka. Siguran sam da će na terenu dati sve od sebe da Osijek pobjedi. Dalibor Kasač, Osječka TV. Pitanje za bojicu, za trenera i za Ivicu. Kalinić i Livaja su nedvojbeno najopasniji, vjerojatno, napadački tandem. Zaostaviti njih bi bilo više od pola posla, iako i drugi kvalitetni pojedinac. Da li se može s ovim obrambenim snagama preostalim učiniti nešto po tom pitanju? I ako se njih zaustavi, sigurno je put do pobjede puno lakše. Pa dobro, njih dvojica su najistaknutiji, međutim, ja ne bih minorizirao ulogu Sahitija ili Krovinovića u njihovoj ofanzivnoj kvaliteti, koja je stvarno, evo i zadnjoj utakmici protiv Lokomotive, mislim da je Sahiti bio najbolji igrač na terenu, Krovinović zabio sjajan gol, tako da oni imaju puno kvalitete u svojim redovima i nećemo se samo fokusirati na Kalinića i Livaju. Naravno da je zadatak njih dvojicu spriječiti da budu kvalitetni kao što su bili u zadnjoj utakmici, ali imamo dovoljno kvalitete, zaostajemo bilo koji igrača u ligi. Ali mislim da mi isto imamo dobru ofanzivnu kvalitetu, mislim da i Dinamo u Oršiću, Petkoviću ima kvalitetne igrače, pa je Rijeka u Muriću, Drmiću, tako to su sve onako igrače koji su prilično slične kvalitete. Ali ova dva su izuzetno dobra. Ivica isto. Pa mislim da je šef sve rekao, ne treba se fokusirati na neke pojedince, nama će biti zadatak spriječiti njih, njihovu cijelu ekipu da zabiju i da mi budemo što bolji, tako da nemam šta više reći na to. Imamo li još pitanja? Nikola, izvoli. Evo, treneru, vidim da ti neki, ajmo reći, vaše kolege, treneri koji sad rade kao stručni komentatori ili tako dalje, svi priželjkuju do kraja sezone da gledamo otvoreni nogomet, puno golova, da pulje patrome, da utakmice završavaju 5-4 i tako dalje. Kako vi gledate na to? Pa nisam baš neki pobornik nogometa 5-5 i rezultata 5-4, to znaju moji igrači. Nisam baš neki hazarderni u životu, nisam ono crvena crna, to me ne zanima. Tako da ne vjerujem da ćemo takav nogomet gledat, ali ne samo na utakmicama Osijeka, nego gledali smo Hajduk Dinamo pa smo imali utakmicu onako dosta kontroliranu i
pa i naše utakmice i s Rijekom i s Dinamom ovdje u Gradskom vrtu su bile tvrde, čvrste i to kad ti stručnjaci budu treneri, onda oni nek to nek pokušaju tako igrati. Bože moj, svako ima pravo na svoju filozofiju i na svoju viziju igre. Dobro, Dario, pa Edi. Dobro, Šibenika se vidio taj, ako možemo reći, konačno taj jedan pravi grad, kada je ekipa osjetila tu glad za gol i da protivnik posustaje, pa da biste išli na drugi, treći, četvrti gol, ako se onako otvori i dosta kombinatorike, čak i u sredini terena, je li se dogodio taj neki klik da evo Momčar ide, ajmo reći, do kraja protivnika i da igra do kraja za gol? Pa dobro, ja se ne slažem sa vama. Ja mislim da mi taj gard nismo imali, mi ne bi bili u ovom trenutku nakon 61 utakmice od kada je Nenad Bjelica na klupi Osijeka ne bi bili izjednačeni s jednim klubom koji ima 63 miliona proračuna i koji u 15 godina bio 14 puta prvak. Znači da mi nemamo taj gard i tu želju i volju za pobjedom utakmice i da nismo spremni pobijediti protivnika, vjerojatno ta razlika bi bila kao što je bila dvije godine kad sam ja bio Dinamo, a onda je to bilo 50 bodova razlike između Osijeka i Dinama. Sad je ta razlika nula. Tako da mi smo u toj utakmici bili dobri, bili smo dosta agresivni, bili smo kreativni. Sigurno da nam je jako puno pomogao u toj utakmici povratak Nejašmića koji za našu igru je jako bitan i to se vidjelo u toj utakmici. Ali naravno dobra igra Lovrića koji, bože moj, došao je prije tri dana i ne možemo očekivati da on jednostavno u prvom danu počne funkcionirati. Isto tako Caktaš, kratko vrijeme je tu. Laslo, igrač koji isto sebe traži u ovom proljeću, u dobroj formi, ima dobru energiju, međutim još mu fale možda golovi iz prošlog proljeća, vjerujem da sad dolaze, ali kažem, možda je to izgledalo malo bolje, ali vidite, igrali smo protiv jedne ekipe koja ovo proljeće nije u sjajnoj formi, ima dosta problema, tako da ja ne bi pravio vatromet sad baš zbog te pobjede. Dobra je bila, kvalitetna, suverena, ali kao što nakon neke lošije utakmice ne padamo u tragediju i u dramu, tako i nakon neke bolje ne padamo u neku euforiju da je to sad to i moramo se dokazivati iz dana u dan, iz utakmice u utakmicu i vjerujemo da će biti još možda i loših utakmica s pobjedama i boljih utakmica, sigurno neće biti uglavnom će biti pobjede. Tako da vjerujem u to, ali ne slažem se da je to, da smo sad mi to konačno pokazali, jer mi to pokazujemo već godinu i pol dana. Samo što kažem, malo mi to u javnosti, onako nije mi baš to prezentirano, baš 100% ta situacija kakva je. Mi imamo jedan poraz manje od Dinama u ovoj 61 utakmicu. Mi imamo 7 golova manje primljenih od jednog Dinama koji hoćeš, nećeš je za nas svemirski brod. Tako da nije to tek sad od Šibenika. To već traje onako dosta dugo. I nadam se da će trajati još dugo. Treneru Bužiću, da kako ste sjeli na klub Osijeka u 6 utakmica, nemate poraz protiv Hajduka, znači 3 pobjede i 3 remija. Može li se to reći da igra Hajduka odgovara Osijeku ili su tu neki drugi razlozi? Ne znam da li nam odgovara, ne odgovara. Pripremamo se za svaku utakmicu maksimalno kvalitetno, rekao bih i u te tri utakmice koje smo ne riješili, da smo bili bliži pobjedi. Tako da igramo uvijek protiv svakog protivnika na pobjedu i tako ćemo igrati u nedjelju. Ali statistike su za vas novinare to onako. Važno je ono što će se događati 90 minuta na terenu sad u nedjelju i malo znači ono što se događalo zadnjih 6 utakmica. To više ne vrijedi, to je zaboravljeno odavno i nećete vi o tome pisati nakon ove utakmice, nek ćete samo komentirati ovu utakmicu koja će biti. Tako da nadamo se pobjede, nadamo se da će ta statistika se još poboljšati, da ćemo nastaviti sa pozitivnim nizom. Možemo nastaviti s pitanjima, Dario. Kako osobu utakmicu očekuješ u nedjelju i može li ta ispunjen stadion pa i podrška domaćih navijača vama da pitaš više jedan? Očekujem tvrdu i tešku utakmicu, igramo protiv kvalitetnog protivnika, ali evo, kao što sam već spomenuo, bitni smo mi kako ćemo mi izaći na teren, a siguran sam da ćemo od prve minute biti pravi
I što se tiče navijača, naravno da nam je važna njihova podrška. Važna nam je u svakoj utakmici, tako i u ovoj, i siguran sam da ćemo dati još više kad imamo njihov vjetar u leđa. Kada već spominjemo i navijače, zaštićena prodaja ulaznica je završila jučer, danas je počela slobodna, potrajat će do 18 sati. Na dan utakmice, dakle u nedjelju, neće biti prodaje ulaznica, pa molimo vas da o tome izvijestite svoje konzumente, čitatelje, gledatelje, slušatelje. Sve se radi iz sigurnosnih razloga. Iz sigurnosnih razloga neće biti dopušten ulaz s navijačkim obilježjima gostujuće momčadi na tribine, izuzev njihove koja je zato predviđena, tribine Sjever. Pa da notirate i tu činjenicu. Inače, ulazi se otvaraju 2 sata prije početka utakmice. Vjerujem da je svima poznato kako prvi puta ove sezone nemamo situaciju ulaska na stadion s COVID potvrdama. Dakle, evo, svi oni koji su to navodili kao razlog da ih nema, sada imaju situaciju, priliku, a vjerujem i veliku želju biti na stadionu. Apelirat ćemo na fer i korektno navijanje, da kako mi prije svega pritom pozivamo naše navijače da se suzdrže svih onih stvari zbog kojih smo u nekoj bliskoj prošlosti bili kažnjavani od strane disciplinskog suca, a naravno prije svega da se suzdrže svi ulaska na travnjak po završetku utakmice, da ne bi bilo opet nekakvih sankcija potpuno nepotrebnih. Ali evo, ne sumnjamo da će atmosfera biti prava, navijačka, fer i korektna. Dario, izvoli. Poslali ste prošli put poruku sudačkoj komisiji da sude najbolji suci do kraja prvenstva. Dodijeljeni su ponovno suci koji su zadnja tri puta osi poštetili. Imate li poruku za njih? Poruku za suce i odnosno za... Mi smo samo fokusirani na sami sebe, fokusiran sam na momčad, da mi momčad na terenu izgleda onako kako ja očekujem i uopće ne vodim o tim stvarima računa, ni želim voditi računa o tome. Nadam se da neće biti repova poslije utakmice i želim i sucima mirnu utakmicu. Nova TV. Ako može, ne znam za ovu utakmicu, pitanje za trenera, danas je trener za svjetsko prvenstvo, koja ekipa bi više odgovarala, koja manje? Koje ekipe bi više odgovarala Hrvatska, koje manje? Pa ove iz Azije i Afrike bi bolje odgovarale Hrvatskoj, mislim. Kako je izbornik rekao, ja ni ne znam ko se plasirao na svjetsko prvenstvo, iskreno da budem. Mislim da je dobro da je Hrvatska u toj drugoj jakosnoj skupini, da je izbjegla dosta tu veliki broj kvalitetnih momčadi, tako da koga god dobijemo iz treće, četvrte jakosne skupine, mislim da je Hrvatska tu na neki način drugi favorit u grupi. Ja? Tako da sve osim prolaska grupe bi bio po meni neuspjeh, jer sve ove ekipe koje su u trećoj i četvrtoj jakosnoj skupini nisu kvaliteta Hrvatske. A Bože moja, izvornik je rekao iz Azije, iz Afrike, ali kažem, ja ni ne znam ko se plasirao, iskreno da vam budem. Znam da mi jesmo i sretni smo svi zbog toga i što imamo 2 reprezentativca, što nikad nije bio slučaj iz Osijeka da imamo 2 reprezentativca Hrvatske. Ponosni smo zbog toga. I ponosni smo kako se oni prezentiraju u reprezentaciji kad su tamo. Nikola? Već ste se dotaknuli toga, naravno da smo svi ponosni dvojkizativaca, ali se postavljam da vam nije bilo mrsko što nije puno igrača išlo sad na pripreme s reprezentacijama, što ste mogli imati većinu njih ovdje posebno dvojkizativaci sa ozljedama i rekonvalescentima i tako dalje. Pa dobro, sigurno kad su igrači tu može se nešto raditi sa njima, isto tako bio sam sam reprezentativac pa znam da je to određeni napor i putovanje i hoteli i promjena hrane i druga vremenska zona, bili su na ne znam plus 25 ili 30 stupnjeva, tako da nije to baš tako ni lagano vratiti se ponovo u klub i sigurno da je bolje da smo imali sad pred ovaj kraj sezone, da smo imali igrače tu u treningu, dozirali smo treninge, Laslo koji je
reprezentativac Mađarske, standardni, bio je tu sa nama i sigurno da se odmorio, pripremio za ovaj kraj. Isto tako dva slovenska nisu bila, reprezentativca nisu bila pozvana, tako da i njih smo imali. Naravno da smo zadovoljni, ali zadovoljni smo i kad idu za reprezentacije. Mislim, kažem, ponosni smo da su oni, da su se Ivica i Mile nametnili izborniku i da su u tom krugu 25 igrača na koje je izbornik računa. Nadamo se da će biti još u budućnosti. Imamo mi kandidata. Imamo mi kandidata i Bartoleca, i Fiolića, i Lovrića, i Nejašmića, i Žapera. Tako da, vjerujem, ako nastave s ovim igrama, da će i oni u budućnosti biti nekakva opcija za izbornika.